svima i sa braniteljima slavimo i budemo ponosni na ono što su hrvatski branitelji napravili za slobodu ove zemlje. Ali isto tako se sjećamo onih koji više nisu s nama, koji su svoje živote položili da mi danas živimo u miru i slobodi. I oni su nam u zavet ostavili da gradimo i naše gradove i našu zemlju, da bude to zemlja ravnopravnih, ponosnih i sretnih ljudi. Dobar, evo kratko, kao gradonačelnik glavnog grada, bio sam prošle godine naravno u Kninu i sudjelujem uvijek u protokolu za sva četiri državna praznika. Jučer smo u Zagrebu na Mirogoju zajedno sa braniteljskim udrugama položili vijence u znak sjećanja na žrtve koje su hrvatski branitelji dali u Domovinskom ratu. Te isto tako naravno da sam danas došao ovdje kao gradonačelnik glavnog grada. Isto tako u čast svim braniteljima koji su sudjelovali u Domovinskom ratu, posebice onima koji su poginuli u Domovinskom ratu, te isto tako kako bi gledali unaprijed, kako bi gledali u budućnost, kako bi, naravno da je Oluja bila legitimna akcija, međutim isto tako treba reći da je bilo i zločina i naravno da svi ti zločini trebaju procesuirati na bilo kojoj strani da se nastavi. Međutim, ono što je najbitnije jest da danas odamo počast braniteljima, da odamo počast svim žrtvama, posebice svim nevinim žrtvama, ali s druge strane isto tako da gledamo što možemo napraviti bolje za kvalitetu života građana u ovoj zemlji danas i što možemo napraviti bolje da se bolje u ovoj zemlji živi u budućnosti.